Radovi su trajali 6 mjeseci, a sve koštalo 9 milijuna kuna. Nova gradska tržnica u Pletenici počela je s radom na radost i kupaca i prodavača, koji nude sve domaće ekološke proizvode. Crveni luk, cikla, rotkva, paštrnjak, mrkva, grah, ajvar domaći, kiseli krastavci, lovačka salata, pekmez, turkinje, krompir. Vjerojatno i evo vidite suho mesnati proizvoda malo. Evo, kupili ste na novoj tržnici u Pletenici. Što mislite o ovoj tržnici ovako? Kako vam se? Super je. Prelijepa. Dobro vam je došlo. Mi se, da. Lijepa je, stvarno. Može se, da kiša pada ili šta, nećemo okisniti. Super je. U kupnju domaćih proizvoda na novu tržnicu došla je jutros i pletenička gradonačelnica. Kupit ćemo proizvode ovdje koji su na prodaju i preusmjerit ćemo ih jednoj potrebitoj obitelji s područja grada Pleternice. Nova je tržnica investicija grada. Velikom većinom troška financirana iz fondova Europske unije kroz program ruralnog razvoja. Vrijednost je oko 9 milijuna kuna, od čega je 1 milijun eura sredstva Europske unije, a ovaj preostali dio su sredstva grada Pleternice. Cijeli posao završen je i prije ugovorenog roka, ističu iz pleterničkog poduzetničkog inkubatora Plink, koji je provodio projekt. Ovo je jedan od najkraćih i najbrže provedenih i najuspješnije provedenih projekata. Gledamo da ako već možemo dobiti bespovratna sredstva, da izradimo kvalitetno, da objekti budu kvalitetni, sadržajni, zapravo da budu, da imaju sve ono što treba našim prodavačima da bi mogli prodavati i našim kupcima da bi mogli u ugodnom prostoru boraviti i kupiti ono sve što im treba. Tržnica je izgrađena na novoj lokaciji u Mlinskoj ulici, nakon što je Podsjeća Jozić stara bila srušena na lokaciji gdje je sagrađen novi trg Bečarca. Vidi se da ona ima otvoreni i zatvoreni dio, veliko parkiralište koje će poslužiti i onima koji dovoze svoje kvalitetne proizvode na našu tržnicu. Nadam se da će ova tržnica postati bilo našega grada. Svi znamo da su tržnice mjesto susreta, ali isto tako i mjesto prodaje kvalitetnih proizvoda Zlatne doline i svih dakle ostalih iz okolice i Brodske županije i ostalih županija. Prodavači, mali OPG-ovci nadaju se da će im grad pomoći u plasmanu njihovih proizvoda i kroz manje cijene zakupa tržnih klupa. Nadamo se da nas neće tražiti da licitiramo za mjesta. Jer vidimo da je to rađeno sa sredstvima Unije, pa bilo bi lijevo. Nek nam naplate eventualno rezervaciju mjesto to, ali s tim da ne licitiramo, jer ovi jaki nam neću dati, mislim, probojimo se da nećemo dati prostora. Odluku o cijenama donijet ćemo u skorom roku, ali sigurno neće biti prevelike da to naši poljoprivredni proizvođači ne bi mogli platiti. Uglavnom se radi o simboličnim cijenama. Na vanjskom je prostoru 28 klupa i još 8 prostora u unutrašnjem dijelu tržnice namijenjenih za mesnicu, ribarnicu, za rasladne vitrine. Radit će srijedom i subotom. Naša nastojanja i intencija je da radi svaki dan. Vidit ćemo kako će ići, jer Pleternica ima tradiciju samo srijedom. I sad naše je da malo promijenimo navike, neće biti lako, ali idemo u tom pravcu. A sudeći po velikom broju kupaca prvoga dana rada nove tržnice, ne sumnjamo da će ih i s ljepšim i toplim danima biti još više.